Danas je dan u kojemu želimo predstaviti sve one rezultate koje su naravno postigli naši učenici, sportaši i sportašice, ali zajedno sa Školskim sportskim savezom Sisačko-moslavačke županije i svima koji su na posredan ili neposredan način sudjelovali u svim tim projektima i programima. Danas u principu dodjeljujemo priznanja u nekoliko kategorija. Jedna od kategorija su najuspješnija školska sportska društva u konkurenciji osnovnih i srednjih škola i moram reći da je iznimno zahtjevno osvojiti titulu najuspješnijeg školskog sportskog društva u konkurenciji od 50 školskih sportskih društava koliko postoji i radi u Sisačko-moslavačkoj županiji. Druga kategorija su naravno pojedinačni rezultati, dakle proglašenje najuspješnije sportašice, odnosno sportaša Sisačko-moslavačke županije. Ako kažemo da je u ovoj školskoj godini u svim natjecanjima sudjelovalo preko 4000 sportašica i sportaša, onda je to zaista izniman rezultat. I treća kategorija koju sam ovako nekako ostavio za kraj su rezultati i medalje sa državnih natjecanja, ali moramo znati da na državnim natjecanjima je sudjelovalo u pojedinim sportovima više od 850 ekipa, znači kada govorimo o osnovnim i srednjim školama u konkurenciji na državnoj razini 24 ekipe, dakle zaista donijeti zlatnu, srebrnu ili brončanu medalju sa državnog natjecanja je izniman rezultat. Osvojili smo prvo mjesto na državnom natjecanju iz rukometa. Natjecali smo se u kategoriji za osnovne škole, dolazimo iz Novske. Sretne smo jako i to nam je stvarno bitno zato što nije baš svakodnevno da neki mali grad tako osvoji neko veliko natjecanje. Prvo smo imali opće kao školsko to natjecanje, to je bilo lagano, su možda 2 ekipe. Onda smo imali županijsko koje je bilo teže, to smo igrali s curama iz Petrinje i Siska, to je stvarno bilo napeto. I kad smo došli na državno, kad smo vidjeli grupe nije nam baš bilo sve jedno, ali kad smo stali na teren posve drugačije je bilo i dobra je bila atmosfera pa smo osvojili prošli smo grupu, došli smo u četvrtfinale, to smo išli na penale. Onda smo u polufinalu igrali sa Sesvetama, nije isto bilo lagano, sve do zadnje minute je bilo napeto i u finalu smo lagano odigrali sa Sinjem. To mi je najbolji dio školske godine, obožavam se družiti, igrati taj sport, trenirati u međuvremenu i ne znam, to mi je najbolji dio cijele škole zapravo. Uvijek me zanimala fotografija i sama sam se bavila sportom, te sam odlučila postati novinarka i pratiti sportaše na državnim natjecanjima i ostalim županijskim i školskim natjecanjima. Kada kažemo 4000 sportaša, naših učenika, onda je to samo dio koji se odnosi na ovaj natjecateljski dio. Ali moram reći da kroz sve ostale programe kao su univerzalna sportska škola, vježbaonica, vrtim zdravi film, sportski praznici, sudjeluje više od 6000 naših učenika u različitim programima. Naravno da u ovoj nekakvoj osjetljivoj fazi kroz osnovnu školu i kroz srednju školu svi mi u školskom sportu zajedno sa voditeljima, dakle profesorima tjelesne i zdravstvene kulture, ravnateljima osnovnih i srednjih škola se trudimo da učenike kroz sportske aktivnosti odvedemo u jednom drugom pravcu. Dakle, da školu ili učionicu ili sportsko igralište u školi da ne bude samo dio u kojemu će osnovni cilj biti samo obrazovanje. Dakle, uz sve ove aktivnosti koje radimo i koje provodimo, posvećujemo daleko puno više pažnje odgojnim komponentama i svim onim drugima koji su vrlo, vrlo bitni i važni u današnjem razvoju, u rastu i odgajanju naših učenika.
Mi kao Sisačko-moslavačka županija se trudimo maksimalno omogućiti kvalitetne uvjete po pitanju školskih terena, vanjskih dvorana i tako dalje i to ćemo činiti i dalje. Vjerujemo da ćemo i u budućnosti imati kvalitetne dobre rezultate u našem školskom sportu kao što to imamo i danas.